Marko! Marko, povraća, Marko! Joj, ne dizat! Ajmo dalje! Luka! Ajmo dalje! Ovo, pusti ga pa mi vodimo. Josica prva, u smislu naša minuta. Dobra. Bravo! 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 Bravo, bravo! Idi još, idi još! Dole lopta, dole lopta! Pazi druga! Dio veća, dio veća! Ali! Mjesto! Bez pala! Tu je! O Ivo, ja i sad. Ovo ima na glavi, ovo će ja. Offside! Viči Ivo, Ajde još, ajde! Halo, ostali! Pa evo jedna prava prvenstvena utakmica u kojoj smo, mislim, zasluženo pobjedili. Bojao sam se ove utakmice, najavio sam da će biti teška, tako se i pokazalo, pa mislim da je naša pobjeda apsolutno zaslužena i evo 5 utakmica smo bez poraza, napravili smo pomak na ljestvici i to mi izuzetno raduje. Za tjedan i pol protiv koga igrate? Igramo u Slobodnici za 10 dana, znači iduću nedjelju u Slobodnici. To će biti teška utakmica? Pa slušajte, svaka će utakmica biti teška, ali mi sad imamo ipak jednu dozu samopouzdanja i mislim da ćemo u Slobodnici skupo prodati to živo. Pa mislim da domaćin zasluženo dobio utakmicu, više želio pobjedu i ostvario i zasluženo iskoristio je. Mi smo imali jednu slobodnu priliku kod rezultata 0:0, nismo postigli pogodak, primili smo gol iz jedne greške obrane gdje nam se igrač zavukao iz zadnjih igrača i postigao je pogodak. I mislim da je to prelomilo. Ali mislim da je posljedica svega toga što smo danas došli bez 7-8 igrača, tako da smo bili stvarno hendikepirani, imali smo 11 igrača koji su bili skrpani u principu za prvu postavu i jednostavno kad je trebalo napraviti neka osvježenja u ekipi nismo imali adekvatne zamjene na klupi, to je rezultiralo sve većim padom u igri, normalno i porazu ovakvi kakvi je uslijedio.